Miroslav Ćiro Blažević nije uspio dočekati 88. rođendan. Preminuo je ove godine u Zagrebu nakon duge i teške borbe s karcinomom. Njegov život je bio pun uspona i padova, kako privatno, tako i profesionalno. No trener svih trenera se do zadnjeg trenutka, kao i uvijek, nije predavao. Ćiro će ostati zapamćen kao jedna od najvećih figura ovdašnjeg nogometa i netko kome će nogomet ostati vječno dužan. Pa je red da se pozabavimo njegovom životnom pričom i zato razvalite jednu sviđalicu, pretplatite se na kanal ako već niste i ako ste punoljetni i odgovorno se kladite, možete posjetiti admiral.hr i sudjelovati u najnovijoj promociji koja se zove Turbo tjedan. Kaže, stigao je Turbo tjedan na Admiral Betu, igraj svaki dan, puni račun besplatnim okladama i osvoji dodatne besplatne oklade. Bio je jedan od najomiljenijih ljudi s javne scene. Miroslav Ćiro Blažević otvoreno se borio s bolesti, govorio je o smrti, o svemu je bez zadrške pričao, gotovo do zadnjih dana. Preminuo je uoči svog 88. rođendana, neki pišu dva, a neki jedan dan. To je zato što u službenim papirima piše da je Blažević rođen 10. veljače 35. u Travniku. No Ćiro je nekoliko puta objasnio kako se njegov otac Mato malo više zadržao u kafiću pa ga je kod matičara upisao dan kasnije. Majka Katica i otac Mato imali su petero djece kada je rođen najmlađi Miroslav. Tata je bio postolar, a kasnije su otvorili gostionicu. Nadimak Ćiro dobio još kao mali, na dječjoj predstavi u kojoj je glavni lik bio lutak Ćiro, koji je imao sličnu govornu manu kao i on. Njegovoj se majci nije to sviđalo i molila je da ga nitko ne zove Ćiro, pa su ga nekako počeli zvati Blaž, pogotovo kad se preselio u Zagreb, no onda su ga tamo prepoznali neki njegovi znanci iz Travnika, opet ga počeli zvati Ćiro i tako je nadimak ostao. Roditelji su ga upisali u sjemenište jer su htjeli da postane svećenik, no tamo se zaljubio u časnu sestru, što je prvi puta otkrio u intervju za Gloriju. Kaže, to je bila želja moje majke uz koju sam bio i ostao jako vezan, pa sam zbog nje ušao u Isusovačko sjemenište u Travniku, ali nisam izdržao. Zaljubio sam se u časnu sestru Auroru i to sam priznao majci. Bila je konsternirana, ali kao dobra pedagoginja i učiteljica protiv tog mog argumenta nije mogla. Aurora nije ni znala da sam zaljubljen u nju, priznao sam to samo mami i sebi naravno. Obitelj Blažević za vrijeme Drugog svjetskog rata doživjela je veliku tragediju. Majku su partizani odveli u zatvor, a ostao je bez dva starija brata. Ante je poginuo s 19, a Joško sa 17 godina. Tata je završio na putu za Blajburg. Od malena je, unatoč teškoj neimaštini, bio okružen sportom. Njegova majka Katarina bila je povjerenica Dinama za Travnik, a on je prije nego što se počeo baviti nogometom skijao. O tome je pisao na svojoj službenoj stranici, gdje kaže, nakon što su ga u planinarsko-skijaškom društvu poslali da nastupa na republičkom prvenstvu, brzo se istaknuo. Na slovenskom Pohorju nastupao je 1950. bilo mu je 15 godina i završio je treći. Nevjerojatan rezultat postigao je na državnom prvenstvu u Jahorinu. Ćiro priča, poslao mi je danas jedan prijatelj sliku Slašića, tu sam napravio prve skijaške korake i odatle sam sa svega 17 godina otišao osvojiti državno prvenstvo u Sarajevu. Do tada je bilo nezamislivo da to osvoji bilo tko drugi osim Slovenaca, a onda se samo u flanel košulji na sebi pojavio baš Ćiro. O tom natjecanju rekao je da se smrzao i drhtao od hladnoće, a on je uspio pobijediti slovenske natjecatelje, što je tada bilo nezamislivo. Nakon skijaške utrke postao je glavni heroj, a od Đure Pucara, prvog čovjeka u BiH, dobio je posebnu nagradu. Dobio sam skije, džemper, ali i upalu pluća. Travnik me slavio, a ja sam ležao s upalom, prisjetio se Ćiro. Iako je bio neosporivi skijaški talent, nogomet ga je vukao. Službeno je karijeru započeo u Travničkom klubu Bratstvo. O svojim roditeljima i odrastanju vrlo je otvoreno govorio. Otac postolar u nekom je trenu otvorio gostionicu, a Ćiro nije krio da mu je otac mnogo pio, no na kraju ne zamjera mu ništa. Kaže, sve sam mu oprostio, iako je bio više pija nego trezan, a sa mnom se počeo baviti kad sam postao zvijezda. Nije znao ni nogometna pravila. Ispričao je jednom intervju, a zbog oca nije u životu popio kap alkohol, a opisao je jednu obiteljsku anegdotu o tome koliko su se njegovi roditelji slagali. Slušajte ovu priču, zvijezda sam u Travničkom Bratstvu, pa oca svi zbog mene časte i on u jednom trenutku pripremi mezu da skupa pojedemo i popijemo, a ja mu kažem da njemu uz inat, kako se u Travniku govori, nikad neću niti kap popiti. Tako je bilo, živio sam po zakonitostima svoje majke, a ona nikad nije dala na oca. Premda ju je maltretirao, bacao i rušio po kući.
Kad sam se osjetio dovoljno snažnim, jednom prilikom sam ga uhvatio, a on viče da ga pusti. Broji mi do tri, ali ja mogu i petoricu držati. Toliko sam snažan i bijesan na njega. Za to vrijeme majka Svetica uzima cjepanicu i puče me njome po leđima. Viče da me sram bilo, da pustim oca. Na što se otac majci obraća i govori, jesam li ti rekao da se ne miješaš. Čiro je bio i uspješan nogometaš, možda ne van serijski talent, ali dovoljno dobar da bi postao punoljetan već 1951. kao 16-godišnjak. Čelnici Travničkog bratstva krivotvorili su dokumente kako bi mogao zaigrati za prvu momčad. Prvi godina je paralelno trenirao skijanje i nogomet, no za ovaj posljednji sport prevagnuo je Dinamo, za kojeg je počeo igrati 1954. I to je bio splet sretnih okolnosti. Te godine trebao ići na državno prvenstvo u Mrkopalj, no prije skijanja otišao je u Zagreb posjetiti sestre Dragicu Jelenu, te tamo naišao na bivšeg trenera Gloca, koji ga je trenirao u Travniku. Pozvao ga je da dođe na probu u Dinamo. Čiro je naravno došao i sad prepričava: u Dinamu je bio trener Milan Antolković, a ja sam ga odmah impresionirao borbenošću, fanatičnošću i tehnikom. Sve je bilo spremno da se predstavim Dinamovim navijačima. Prvo je napustio skijanje, no prije nego je obukao Dinamov dres, morao je obući vojnu uniformu i odslužiti vojni rok, koji je tada bio povećan na 24 mjeseca. Nakon Dinama odlazi u Lokomotivu, a zatim se vraća u Bosnu i Hercegovinu u Sarajevo, gdje je igrao 1958. a u Hrvatsku se vratio iste godine, ali ovog puta u Rijeku. U Rijeci mu se 62. rodila i najstarija kći Barbara. Blažević je više od 60 godina bio u braku sa suprugom Zdenkom, s kojom je dobio troje djece, kćeri Barbaru i Katerin, te sina Miroslava juniora. Za svoje unuke kazao je da među njima ima sportaša, no otkrio je da se neće profesionalno baviti nogometom. Čiro je nakon Rijeke igrao za švicarski nogometni klub Sion, no posljednjih godina igračke karijere imao jako i bolove u koljenu. O tome se konzultirao sa svojom sestrom Jozefinom. Seka, neću biti veliki nogometaš, ne mogu više, koljeno me boli da mi dođe plakati, ali obećajem ti, bit ću veliki trener, kazao je Čiro sestri. Prvo mjesto trenera dobio je u niželigašu FC Veveju. U briljantnoj trenerskoj karijeri vodio je 25 klubova u Švicarskoj, Hrvatskoj, Grčkoj, Sloveniji, Bosni i Hercegovini, Kini i Iranu, a trenirao je i 5 reprezentacija: Švicarsku, Hrvatsku, Iran, BiH i Kinesku U23. Osvojio je brojne utakmice i prvenstva, no dva velika rezultata su mu obilježila karijeru i život. Dinamov naslov prvaka Jugoslavije iz 82. te bronca hrvatske reprezentacije na svjetskom prvenstvu 98. u Francuskoj. Naravno, to su pobjede koje su i njemu najbitnije. Uvijek 82. nikada nije bilo dileme. Dinamo 82. je na prvom mjestu, pa onda dugo ništa, pa moji vatreni, kazao je Blažević u prosincu 2021. na premijeri dokumentarnog filma o Miroslavu Čiri Blaževiću, autora Sabahudina Topal Bečirevića. Dok je igrao u Švicarskoj, morao je raditi dodatne poslove. Zaposlio se u jednoj školi u Sionu, ali ne kao profesor tjelesnog odgoja, iako je imao diplomu pedagoške akademije, već kao čistač. Naime, nije znao ni jedan od jezika koji se govori u Švicarskoj, pa je potom radio i kao vozač kamiona i radnik u tvornici satova. Sredinom 1967. Čiro se preselio u gradić Vevej, koji je imao nogometni klub u najnižem rangu natjecanja. Čiro ih je u 4 godine uveo u prvu ligu. Trenersku karijeru nastavio je u Sionu, a potom i u švicarskoj reprezentaciji, koji je vodio samo 2 utakmice jer su u savezu otkrili da ne zna njemački. Potom se vratio u Rijeku, a zatim je stigao poziv Dinama, koji mu je omogućio da ostvari jedan od 2 vrhunca u svojoj trenerskoj karijeri. Osvajanje prvenstva Jugoslavije 1982. nakon duge 24 godine čekanja. Njegov bijeli šal postao je simbolom kohezije i hrvatstva, no iz Dinama je otišao zbog ambicija koje su bile veće od realnih mogućnosti. Nakon toga je trenirao Grasshoppers, Prištinu, ponovo Dinamo, pa Nant, PAOK, pa se opet vratio u Dinamo, odnosno tadašnju Kroaciju. Nekoliko mjeseci ranije postao je izbornik u hrvatske nogometne reprezentacije, koji je vodio do četvrtfinala Europskog prvenstva 96. u Engleskoj, te do bronca na svjetskom prvenstvu 2 godine kasnije u Francuskoj. To je bilo prvo svjetsko prvenstvo na kojem je Hrvatska nastupala. Potom je otišao u Iran, a zatim u Osijek, pa po četvrti put u Dinamo. Trenerski ga je put odveo zatim u Muru, Varteks, Hajduk, Zagreb, ponovo u Rijeku, zatim je preuzeo reprezentaciju BiH, pa Kinesku U23, pa se vratio u iranski Mes Kerman, pa u Tuzlu. Zadnji angažman bio mu je u Zadru. Trenersku karijeru je završio 2014. u 79. godini života.
Čiro je bio poznat ne samo kao vrhunski nogometni stručnjak, nego i kao vrstan motivator koji je bio u stanju u kratkom razdoblju potpuno mijenjati mentalitete svojih klubova, pa je od ispadanja iz prvoligačkog društva spašavao Prištinu, Rijeku i Osijek. To mu nije uspjelo sa švicarskim Xamaxom 2005. Čiro je u Varteksu od 2003. do 2005. bio mentor današnjem izborniku Vatrenih, Zlatku Daliću, kojemu je nedavno posvetio svjetsku broncu u Kataru, a u dva navrata na nagovor Milana Bandića bio je trener Zagreba. Čiro je bio blizak prijatelj s predsjednikom Franjom Tuđmanom. Nagovarali su ga da postane ministar sporta, no to nikada nije želio raditi. Kasnije se kandidirao na predsjedničkim izborima, ali je osvojio svega 0,8%, odnosno 17.800 glasova. Godine 2007. je bio na listi zagrebačkog gradonačelnika Milana Bandića, ali ni tu nije imao uspjeha. O Čiri bi se moglo pričati satima i još uvijek vjerojatno ne bi bio kraj priče, a znate kak se kaže, o mrtvima sve najbolje i nisam nekako zlopamtilo, ali urezale su mi se u pamćenje neke stvari koje sam u godinama zamjerao. Naprimjer, na Euro 96. nakon što smo pobijedili Tursku i Dansku u grupi, izveo je B momčad protiv Portugala da bi u četvrtfinalu išli na Njemačku, koja nas je onda izbacila, naravno uz veliku pomoć sudaca. I dvije godine kasnije je ona utakmica polufinale svjetskog prvenstva protiv Francuza, gdje je od prve minute u vatru gurnuo ozlijeđenog Bobana, nakon čije greške Tiram zabija gol, pa onda od 75. minute kad je isključen Laurent Blanc, Čiro ne uvodi Prosinečkog sve do 90. minute i ne znam, to mi je uvijek bilo onako, pa ružno bi bilo reći namjerno je pustio utakmicu, ali neke stvari su zaista jako čudne i ostaće vjerojatno zauvijek nerazjašnjenje. Neki kažu morao je pustiti jer je bio sumnjičen za namještanje tekme u Francuskoj dok je bio trener Nanta, a u prilog svemu ide i samo finale u kojem se očekivalo da će atomski Brazil lakoćom riješiti Francuze. No Brazilci kao da se nisu pojavili na toj utakmici, a šta drugo da vam kažem nego u najmanju ruku cijelo to prvenstvo 98. je jako, jako sumnjivo. Kako god bilo, iskreno ću reći, Čiro nije bio svetac, dalo bi se pričati o njegovom kumstvu sa Mamićem, ali pamtit ću ga najviše po tome što je bio showman. Narod ga je volio, a i scena kad sam ga prvi put vidio uživo će mi zauvijek ostati u sjećanju. Konobario sam u hotelu Intercontinental, što je današnji West Inn, i pošalju me na bazen da primim narudžbu, kad ono tamo Zoki Mamić u bazenu i Čiro sa strane nešto sa njime priča. Samo sam se počeo tresti jer za mene koji sam tada imao 16-17 godina, to je bio šok. Kao da sam Boga vidio, zamisli ideš izborniku hrvatske reprezentacije koji je vodio Vatrene na Euro, a on ti kaže: "Fine, donesi tati jednu kolu i Zorane šta ćeš ti popit." Bio sam sretan ko božićno drvce, iako mi ništa bakše nije ostavio, pa sam ja kasnije vikao Čiro pederu. Ali bilo je to više iz milja nego nešto onak zločesto. Pa tak je na kraju preraslo i općenito na svim tribinama, gdje mu se skandiralo Čiro pederu, a on je to sa smješkom pozdravljao. Mi zvone nija, ne bi dali Šukera za 10 Batistuta. Jebote, Batistuta. A njih je 22 svjedoka gdje sam danas za ručkom rekao: "Jebat ćemo im majku, dat ćemo im 5 komada." Evo i pitajte, 5 komada i ova dvojica, i Ibro i ova što zabili 6. i 7. odgovarat će, vjerujte. Sudac, sviraj kraj! Ne sviraj, sudac, kraj, nakon ne zna di ću sa sobom. Ovo nije predbacivanje, nego edukacija. Vi budite prijatelji, vi preuredite diskoteku, zatvorite kafić, razbite diskoteku, razbite hoće, imamo li ja ćemo sve platiti. Put your hands in the air.